Blago čovjeku koji uživa u naredbama gospodnjim. Blago čovjeku koji uživa u naredbama gospodnjim. Blago čovjeku koji se boji gospodina i koji uživa u naredbama njegovim. Moćno će mu biti na zemlji potomstvo, na pravednu će pokoljenju počivati blagoslov. Blago čovjeku koji uživa u naredbama gospodnjim. Blagostanje i bogatstvo bit će u domu njegovu, njegova pravednost ostaje do vijeka. Čestitima sviće ko svjetlost u tami, milostiv, milosrdan i pravedan gospodin. Blago čovjeku koji uživa u naredbama gospodnjim. Dobro je čovjeku koji je milostiv i daje uzajam, koji poslove svoje obavlja pravedno. Do vijeka neće on posrnuti, u vječnome će spomenu biti pravednik. Blago čovjeku koji uživa u naredbama gospodnjim. Blago čovjeku koji uživa u naredbama gospodnjim.